Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme mnogi od Isusovih učenika rekoše: tvrda je to besjeda, tko je može slušati? A Isus, znajući sam od sebe da njegovi učenici zbog toga mrmljaju, reče im: zar vas to sablažnjava? A što ako vidite Sina čovječega kako uzlazi onamo gdje je prije bio? Duh je onaj koji oživljuje, tijelo ne koristi ništa. Riječi koje sam govorio, duh su i život su. A ipak ima ih među vama koji ne vjeruju. Jer znao je Isus od početka koji su oni što ne vjeruju i tko je onaj koji će ga izdati. I doda: zato sam vam i rekao da nitko ne može doći k meni ako mu nije dano od Oca. Od tada mnogi učenici odstupiše, više nisu išli s njime. Reče stoga Isus dvanaestorici: da možda i vi ne kanite otići. Odgovori mu Šimun Petar: Gospodine, kome da idemo? Ti imaš riječi života vječnoga i mi vjerujemo i znamo, ti si svetac Božji. Dragi brate i draga sestro, hvaljen Isus i Marija, nalazimo se u šestom poglavlju Ivanova Evanđelja i učenici nakon jednog Isusovog govora kažu: tvrda je to besjeda, tko je može slušati? Što je to Isus govorio da su učenici koji su puno vremena boravili s Isusom, vidjeli mnogo čudesa i mnogo ozdravljenja, rekli: tvrda je to besjeda, tko je može slušati? Što je Isus govorio? Nekoliko redaka prije izvještava nas evanđelist Ivan. Isus je rekao: ako ne jedete tijela Sina čovječega i ne pijete krvi njegove, nemate života u sebi. Isus kasnije govori da je on istinsko jelo i da je on istinsko piće. Kaže: ja sam kruh koji je s neba sišao, ne kao onaj koji jedoše vaši očevi i pomriješe. Tko jede ovaj kruh, živeće uvijeke. Znamo da je izabrani narod bio 400 godina u ropstvu. Znamo da je nakon toga bio 40 godina u pustinji i znamo također da je jedini razlog zašto su mogli preživjeti u pustinji taj što im je Gospodin dao manu, što im je Gospodin dao kruh. Jedini razlog zašto su u pustinji preživjeli je zbog toga što je Gospodin skrbio za svoj narod. Isus mijenja stvar i sada život svojih učenika, a to smo ti i ja, uspoređuje s pustinjom. Kaže: ti i ja trenutno živimo u pustinji. Zašto? Zašto Isus kaže da ti i ja živimo u pustinji? Zato što ovdje gdje sada jesmo, smo samo prolaznici, hodočasnici i znamo dobro da ne živimo punim plućima, da smo u jednom duhovnom smislu u invalidskim kolicima, živimo u sjeni. Da bi ti u svoj životnoj pustinji, gdje si nerijetko ranjen i ranjena, opterećen i opterećena, imao i imala razlog življenja, Isus nudi sebe za hranu. Da bi ti i ja došli u vječnu radost, Isus nam već sada nudi predokus te vječne radosti i nudi nam ju u svetoj misi, gdje nudi sebe samoga. Zato je nespomenovanje dana Gospodnjega, a to je sveta misa nedjeljom, dan uskrsnuća, grijeh i smrt. Jer ako se ne napajaš na izvoru i vrhuncu života, onda više nema života u sebi. I onda si mrtav, jer tko ne jede tijela Sina čovječega i ne pije krvi njegove, nema života u sebi. A Gospodin posebnu radost priprema za one malene koji se pristaju hraniti najboljom hranom. Kaže na koncu današnjeg evanđelja evanđelist Ivan: mnogi učenici odstupiše, više nisu išli s njime. Bog koji te stvorio,
ne zato što mu trebaš, nego zato što te ljubi, zato što te želi, ti daje život. I daje ti recept za život. On koji te stvorio i on koji te poznaje bolje nego ti samog sebe, samu sebe. On daje recept za život. Kaže, mnogi učenici odstupiše i više nisu išli s njime. Isus daje recept kako doći do punine života, a ti i ja često smatramo da su naši recepti, da su naši planovi, da su naša viđanja bolja i veća. Dobro je moliti Gospodina da nam oblikuje srca da postanu ponizna i da se prepustimo njegovim putovima koji su uvijek bolji, koji su uvijek jači. Stavimo Isusa na prvo mjesto, jer kada je on na prvom mjestu, onda je sve na pravome mjestu.